biti mi daj. Oduvijek sam volio mjesečinu. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme, da jesu i kao da nisu. I sebi sam tako izgledam. U isto vrijeme da jesam i kao da nisam. A kad mislim da jesam, skoro da želim da nisam. Jer ja koji jesam, više sam onaj koji nisam. Kad mislim da nisam, bude mi žao jer volim da jesam. I moglo bi biti da Bogu dođem kao da jesam, a On će mi reći da nisam. A tada bolje bi bilo da nije me bilo. O, kako je lijepo biti. To možda i ne znam pravo. Već samo slutim kako je lijepo biti. Jer i ovo malo što jesam, dok nisam, kako je lijepo biti. O, ti koji jesi i nikad nisi, o, daj mi dobri biti mi daj, da jesam i samo jesam, vječno i zauvijek jesam u tebi. O, ti koji jesi, biti mi daj.